Majo Duša, jebim ti, oprostite. Izvoli Marko. Traženi ste. Uvijek tražen, uvijek dostupan, tema uvijek na pretek. Pa smo zato za njega pripremili, što bi rekao Robert Knjaz, naramak brzopotesnih. Imamo 4 kategorije. Ja ću vam sada ovako, svaka ima svoju boju. Vi ćete lijepo odabrati redoslijedom po vašim preferencijama. Život. Kako je to jedna velika riječ. Žene. Opa. Aha. Ajde, onda evo ćemo rozu. Politika. Odlično. Sa suprugom Zdenkom u braku je 60 godina. Imaju 3 djece i 5 unučadi. I ovo je najvažniji životni savjet koji im je dao. Svi kažu zdravlje. Zdravlje je najvažnija stvar na svijetu. Ali Ćiro Blažević kaže ne. I najzdraviji čovjek bez para gotova bolest. Kad moraš otići, ništa nisi ostavio. I onda si nesretan starac. Ćiro niti je starac, niti je nesretan. Nismo prošli ni 50 metara. Omiljenog trenera opet svi pozdravljaju, zaustavljaju. Kako ste? Baš sam te predstavio kao mog najboljeg prijatelja. Teško, ali eto, izdržat ćemo. Volim te puno. Jednom ste rekli, žene me i dalje vole, makar viču za mnom Ćiro pederu. Jel to istina i dalje? Žene vas obožavaju, ja bih rekla. Čujte, ja ću vam se potužiti. Ja sam bio sa vrlo malo žena. Ja imam jedan muški hendikep. Ja ne mogu biti sa ženom ako je ne volim. Kaže, ovo ja ševio, šta ti ševio, ma moraš u pičku, ma tamo. Ste prenijeli onda tu mudrost na nogometaše? Jesam, jesam, ali me malo koji poslušao, da. Malo se ovih dana kreće, umor je velik, stajemo na dozu kestena. Hvala. Ja ću čuvat, a ti ćeš papat. A, pa morate i vi jesti. Ja ću. Santa baby, just slip a sable under the tree. Trbuhom i bradom u crvenom odjelu stigao je sa sjevernog pola. Glasa se ho, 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 a saonice je danas samo za nas parkirao u Samoboru. Sad si ovog druga odjela. Pa da, moram. Imam ovaj jutarnje odjelo za jutarnji izlazak i popodne za popodnevni izlazak i navečer za večernji izlazak. Prvo je bio djedov pomoćnik, a onda je naslijedio svog šefa. Prije jedno 25-6 godina, stari djed Mraz je rekao da mu je dosta, dao mi je čizme, odijelo i rekao, e sad ti nastavljaš. I tako je krenuo. Teško ga je u ovo doba uhvatiti, jer sa onicama juri kroz noć. Koliko djed Mraz pređe kilometara godišnje? To se ne da izračunati. Sad će poskupiti benzin, pa onda nisam siguran. Ali ja uvijek za 100 kuna točim u svoje saonice i sad koliko mogu proći sa ti 100 kuna, prođem. Koliko prođete, prođete. A što si zaželio ono? Što si mi ono rekao? Rekao sam ti da želim baterijom za auto. Kada skine odijelo, treba se dobro oprati jer dimnjaci nisu uvijek čisti. Prije spuštanja ide dezinfekcija, ali COVID potvrda još uvijek mu ne treba jer COVID redari noću spavaju. Koliko je teško djedu proći kroz dimnjak? Je li to zahtjevno? Moram ići cijelu godinu na dijetu za prve dimnjake, a onda poslije se malo opustim i onda ne idem kroz dimnjak, nego malo. Ali nemojte otkrivati to djeci. Ali pandemija je došla, sigurno je to teško palo i djeda Mrazu. Koliko je vama teško palo? Jako teško. Jako teško i zato sam se jako veselio kad ste me pozvali da ćemo se malo družiti, da malo ovaj kostim proluftam i da ga malo pokažem u ovoj dječici. Da nije djed Mraz zaboravio na njih. 2 godine niste obukli odijelo, rekli ste. Da. 2 sezone, ne. 2 sezone. Da. Ali dobro. Jeste stali odmah u njega ili je trebalo ipak napuniti? Je, malo mi je bilo knap jer sam se malo popunio, ali dobro.
Idemo sad na isto mjesto gdje su prije godinu dana snimljeni upravo ovi kadrovi. U centru Petrinje nas čeka kolegica Kristina Čirjak i njezini gosti. Kristina je u tom trenutku potres također zatekao u Petrinji, gdje je upravo snimala reportažu o onom manjem potresu koji se dogodio dan ranije. Kristina, je li itko tada tog dana naslutio ili možda upozorio da bi taj potres od 5 stupnjeva mogao biti samo najava većeg i strašnijeg potresa koji se kasnije dogodio? Ne, ni u najluđem snu. Kada govorimo o potresima, seizmolozi obično kažu da nema pravila i da ih nitko ne može predvidjeti. Ipak svjetski znanstvenici su došli do podatka da nakon jakog, još jači potres nastupa u samo 5% slučajeva i to je ono što se dogodilo u Petrinji. Nažalost, Petrinja se još uvijek trese. U godinu dana bilo je više od 1400 potresa jačih od 2 stupnja po Richteru i što je najgore, ovi ljudi i dalje osjećaju strah. Evo, godinu dana poslije si na istom mjestu u samom centru grada gdje je gospodin Dumović onda imao presicu kad su svi novinari prenijeli zapravo te kadrove potresa. Što se eto u tom dijelu grada u Petrinji, što se ondje promijenilo, ako se išta promijenilo? Nije se puno toga promijenilo. Promijenila se gradonačelnica s kojom ćemo nešto kasnije razgovarati. A prije toga razgovaram s gospodinom Željkom Starčevićem koji je u trenutku potresa bio ovdje u centru jer mu je ovdje bio kafić. Dobra večer. Kakve su emocije evo godinu dana točno nakon potresa? Emocije? Pa evo, mogu reći da sam sretan što sam preživio taj pakao, a s jedne strane sad sam tužan kad vidim da se on nije pomaknuo sa mrtve točke nakon godinu dana. Jako tužno. Točno ste bili na ovom mjestu, tu vam je bio kafić. Evo, tu mi je bio lokal i tu sam bio u ovom prolazu. Evo. Kako sada živite? Gdje sad živite? Kuća vam je kompletno uništena u potresu. Živim u mobilnoj kući koju sam dobio od privatnih donatora. Evo, sad mu se zahvaljujem ovim putem od srca. Što je s vašom obnovom? Pa, nadam se evo, da će ove 2021. ništa, vada će biti 2022. bolje. Da će nešto se pokrenuti. Ko vam gradi novu kuću? Donatori? Nećete čekati državu, ste mi rekli, jer država je spora. Rade mi veterani 4. gardijske brigade montažnu kuću i ovim putem im se zahvaljujem od srca. Kakav je život s dvoje djece? Ste rekli da imate, kakav je život u kontejneru? Pa, godinu dana i sad za blagdane. Pa težak, nije sigurno lagan, ali evo, to je što je. U takvim uvjetima moraš biti i priviknuti se na to i živjeti s time. Čemu se nadate u ovoj godini koja dolazi? Pa boljemu, naravno da boljemu i da će biti sve drugo, da će se pokrenuti obnova, da će ovaj malo naš grad donekle progledat, kako bi se reklo. Osjećate li se zaboravljeno? Pa malo da. Kako ovaj prvi dan funkcionira, idemo uživo vidjeti u najpoznatiju ulicu kafića, Tkalčićevu ulicu u Zagrebu. Ondje je Ivan Skorin. Ivane, primijeti li se promjena, jesu li ljudi više unutra ili vani, je li promjen danas veći nego jučer? Pa nema tog nekog sveopćeg šanko veselja i laktarenja danas. Realno ovako izgleda većina kafića, unutrašnjost većine kafića danas u Hrvatskoj. Spremni su za prihvat gostiju, napeti su ovako konobari, ali su prazni kafići. Logično je to, naravno, još uvijek su koliko toliko ugodne, polutople ove ljetne temperature. Ljudi su na terasama, tako da na to zajedništvo članova istoga kućanstva za šankom ćemo još zasigurno pričekati. Ugostitelji su danas puni poruka za vladu. Razgovarat ćemo sa Draženom Biljanom, vlasnikom nekoliko zagrebačkih kafića, članom nezavisne udruge ugostitelja Zagreba. Dobro večer, gospodine Biljan. Evo, za početak pitanje, je li se primijeti povećanje prometa kad je otvorena unutrašnjost kafića? Dobro večer vama i vašim gledateljima. Pa prerano je za takve ocjene. Eto, još uvijek je lijepo vrijeme, ljudi sjede uglavnom na terasama i prvi je dan, tako da je rano za nekakve ocjene. Minimalan je povećan prihod u našim zatvorenim prostorima. Što se tiče potpora, čuli ste što je rekla vlada, je li vas strah da je kraj potpora?
Pa gledajte, mi se ne bojimo ničega, međutim strepimo i ne vjerujemo da je to moguće, da će nam ukinuti potrebu. Možete li bez potrebe? Bez potrebe, naravno da ne možemo, zato što je naš sektor, pogotovo sekcija kafe barova Hrvatske, devastiran. Mi predugo radimo u vrlo otežavajućim okolnostima. Eto, pandemija u Hrvatskoj traje punih 18 mjeseci. Od tih 18 mjeseci kafe barovi Hrvatske su zatvoreni bili punih 5 mjeseci, 6 mjeseci radimo samo na terasama, a ovih 8 mjeseci ostalih do tih 18 mjeseci radimo u vrlo ograničenim mjerama. Tako da potpore moraju dalje ostati. Radna snaga, imali dovoljno sad radne snage za posluživati u unutrašnjosti kafića? Jeste li vi konkretno nekog novog zaposlili sad? Ne, jednostavno cijelo vrijeme je velika potreba za djelatnicima, kronično nam nedostaje kadra. Većina naših kolega, mladih konobara, su pobjegli glavom bez obzira iz ove djelatnosti. Zato što je ta neizvjesnost koja ubija. Jednostavno ne znaju da li ćemo raditi, da li nećemo raditi, biti zatvoreni, trajno mijenjaju zanimanja i bježe iz naših kafea, za početak u naše restorane koje imaju bolje prihode, a sa druge strane bježe u inozemstvo gdje su im bolji uvjeti rada. Evo, vaše osobno razmišljanje, osobna nadanja, je li to? Hoće li vaš kafić ostati otvoren, hoće li unutrašnjost ostati otvorena i ove zime, ili mislite li da ćete ponovo zatvarati? Iskreno vjerujemo da je lockdown ima dosta, želimo raditi čim prije u normalnim uvjetima, dosta više lockdowna, dajte nam da radimo. Hvala vam puno na gostovanju u RTL Direktu. Evo, čuli smo Zorane poruke od vlasnika kafića, ja naravno dalje idem sa svojom ekipom u istraživanje unutrašnjosti kafića. Bio je to Ivan Skorina, evo, o prvom danu otvorenih vrata kafića.